Poštovani gledatelji, pred vama su nove Kroj Info vijesti za 31. siječnja. Rotary klub Osijek donirao je Hrvatskom nacionalnom vijeću 5.000 eura za osiguravanje udžbenika i druge potrebe u nastavi na hrvatskom jeziku u Srbiji. Ugovor o donaciji potpisan je prošloga petka u sjedištu HNV-a u Subotici, a potpisali su ga predsjednik Rotary kluba Osijek Otmar Rubin i predsjednik vijeća Slaven Bačić. Predstavnici Osječkog Rotary kluba su ovom prigodom upoznati sa životom Hrvata u Srbiji. Uz predsjednika Bačića o ovim temama govorili su predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov, savjetnica predsjednika HNV-a za razvojne projekte Jasna Vojnić, te članica odbora HNV-a za obrazovanje Dajana Šimić. Sredstva donirana Hrvatskoj zajednici prikupljena su na prošlogodišnjem božićnom koncertu u Osječkom Hrvatskom narodnom kazalištu, kojega je organizirao Osječki Rotary klub. Naime, osječki rotarijanci već 23 godine unatrag organiziraju i taj koncert, a prošle godine na njemu nastupila diva hrvatske glazbene scene Josipa Lisac. U srijedu 25. siječnja 2017. godine u prostorijama Doma Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini u Subotici u nazočnosti većine članova održana je 6. sjednica vijeća DSHV-a. Nakon što je usvojen zapisnik s 5. sjednice vijeća, predsjednik DSHV-a Tomislav Žigmanov podnio je izvješće o aktivnostima DSHV-a u 2016. godini. Nakon rasprave u kojoj je sudjelovalo 10-ak vijećnika, izvješće je jednoglasno prihvaćeno. Izvješće o materijalno-financijskom poslovanju DSHV-a u 2016. godini je također jednoglasno usvojeno. Na 6. sjednici vijeća jednoglasno su nakon rasprave usvojeni i plan aktivnosti DSHV-a za 2017. godinu, te proračun DSHV-a za istu godinu, a pružena je podrška i planu aktivnosti mladeže DSHV-a za 2017. godinu. Na koncu razgovaralo se i o aktualnim događanjima u DSHV-a od posljednje sjednice vijeća, a posebni akcent u ovoj točki dnevnog reda je stavljen na predstojeće izbore za predsjednika Republike Srbije, koji će biti održani u travnju mjesecu. Za nedavna posjeta Hrvatskom nacionalnom vijeću ravnateljica Pokrajinskog zavoda za ravnopravnost spolova ustvrdila je kako su žene nacionalnih manjina potencijalno na dvostruki način ugrožene. Kao prvo, pripadnice su ranjivije skupine čovječanstva, a drugo, dio su etničkih manjina koje same po sebi imaju specifične probleme. Predsjednik HNV-a Slaven Bačić u tome povodu ističe kako se u hrvatskoj zajednici vodi računa o ulozi i zastupljenosti žena u rukovodećim tijelima vijeća. Ne samo po zakonu, nego i u praksi te formalne strane. Imamo, znači, trećina članova nacionalnog vijeća su pripadnice slabije zastupljenog pola. Vidite da imamo od 4 do predsjednika 50-50%. U prošlom sazivu Hrvatskog nacionalnog vijeća tajnik vijeća je bio muškarac, sada je žena, a imamo i povjerenstvo za rodnu ravnopravnost kao malo koje vijeće. Ja bih prije svega, mislim da je važan segment zapravo obrazovanje na hrvatskom. A znamo da u obiteljima ipak je majka ta koja ima najčešće glavnu ili ako ne glavnu, ono posljednju riječ kod odlučivanja djece u upisu hrvatskih razreda i mislim da ponajviše zahvaljujući ženama, odnosno majkama, one su ključne za upis u hrvatski, u hrvatski odjel, da li po A ili C modelu, da nema njih, onda ne bi bilo ni nastave na hrvatskom jeziku. Na koncu konca, ako pogledate, i urednica hrvatske riječi, urednica jeste žena. Ovdje u uredu također ima zaposlenih žena, tako da, znači, mislim da u onoj mjeri koliko je to u ovom društvu uobičajeno, mislim da prelazimo i čak i te standarde.
U čitaonici Gradske knjižnice održana je tribina "Studiram, putujem, upoznajem Europsku uniju", kako bi se zainteresirani upoznali s mogućnostima studiranja u zemljama Europske unije. Predstavljen je Erasmus Plus program koji do 2020. godine pruža mogućnost studentima da 1 ili 2 semestra provedu na nekom od sveučilišta u zemljama Europske unije u okviru razmjene ili upisa master studija. Mladima od 17 do 30 godina na raspolaganju je i Europski volonterski servis koji im nudi mogućnost da od 2 do 12 mjeseci volontiraju u inozemstvu. Cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti.